pročelnik Državnog izvještajnog i promidžbenog ureda dr. Vilko Riger u prosincu prošle godine. Prvi korak ostvarenju bio je rad oko sabiranja podataka o Židovima. Najprije trebalo sabrati sve knjige što su izašle u Hrvatskoj, a koje rade o Židovima. Putem novina zamoljeno je građanstvo da pokloni ili posudi takve knjige. Odaziv je bio vrlo velik i pokazuje najužu suradnju što vlada između državnih ustanova i širokih slojeva građanstva, kao i duboku svijest Hrvata o važnosti židovskog pitanja. Jedan za drugim dolazili su građani i građanke, mlado i staro, te predavali knjige koje su posjedovali. Ured je dobivao vrlo dragocjene, često književno lijepe i vrijedne knjige. Izvjestitelj za židovsko pitanje ove je knjige sa svojim činovništvom sređivao i proučavajući ih vadio iz njih gradivo za samu izložbu. U nepun mjesec dana posjedovao je ured na taj način bogatu i uredno složenu knjižnicu o židovskom pitanju. Osobite poteškoće pokazale su se kod vjerskih knjiga. Samo molitvenika bilo je preko 3000. Za sređivanje ovih trebalo je posebno stručno znanje. U ovoj neprilici pomogao je Bogoslovski fakultet Hrvatskog sveučilišta. Njegovi stručnjaci, profesor hebrologije sa svojim najboljim učenicima, nisu žalili ni truda ni vremena da taj bogati i zamršeni materijal srede. Ove knjige vjerskog sadržaja, naročito Talmud, koji je sam sa svojim bezbrojnim sredstvima tumačenja ispunio 2 čitave police ureda, poslužio je kao dragocjeno izvorno sredstvo za prikazivanje židovskog duha. Još važniji izvor bili su izvještaji što su stizali iz pokrajine. Slagalo se čitavo brdo brojidbenih i ostalih izvještaja od promidžbenih izvjestitelja, ustaških logora, državnih sudova, gradskih poglavarstva, velikih župana, snimci sinagoga, tužbe oštećenih Hrvata, brzopisni zapisnici protužidovskih parnica. Sve se to slagalo kod izvjestitelja za židovsko pitanje, sve je to trebalo srediti, sastaviti različite brojidbe, unijeti u kartoteke. Bio je to golem posao, kod kojega se nije gledalo na uložen trud ni na radno vrijeme. Radilo se bez predaha, sređivalo se gradivo koje će iznijeti na vidjelo sav podzemni rad Židova i koje će zauvijek otvoriti oči i onim zadnjim rijetkim Hrvatima koji zavedeni židovskom promidžbom još misle da su Židovi kod nas bili nevina jagnjad koja je Hrvatima željela dobro. Sastavljena je najbogatija kartoteka u nezavisnoj državi Hrvatskoj, a koja je sva puna primjera sličnih ovom primjeru. Kada je sve bilo sređeno, pristupilo se ostvarenju izložbe. Slike koje su dotle resile uredski zid, prve su bile određene za izložbu. Židovski duh prikazat će se njihovim vlastitim naučanjem. Talmud se prelistava, vade se izreke, prijevode se i ispisuju. Čitav niz ovakvih izvadaka iz Talmuda moći će posjetioci izložbe pročitati i po njima vidjeti što Židovi misle o nama nežidovima. Istovremeno se prave i slike od kojih posebnu pomnju zahtijevaju zemljopisne karte. Svaka od njih mora biti drugačija kako se oči posjetioca ne bi umorile od jednoličnosti. Natpisi zahtijevaju opet posebno stručno znanje. Mladi i vrsni pismoslikar piše ih čisto i brzo. To su svojstva koja su ga učinila sposobnim da surađuje na izradbi ove izložbe.
ista svojstva posjeduje i poznati zagrebački slikar i novinski crtač Neugebauer. Sigurno nitko nije znao da je on tako mlad. Gotovo još dijete, zar ne? Usprkos brkova. U svoje znanje on posjeduje i zapanjujuću brzinu, kad hoće. A za ovu izložbu svi njezini suradnici žele i hoće, svi rade s užitkom i voljom. Da vam otkrijemo jednu tajnu. U prostorijama gdje se izrađuju slike za izložbu nije ni izbliza tako uredno kako bi se činilo po dosadašnjim snimcima. Evo, ovo je prava slika ureda. Zar i može drugačije izgledati prostorija u kojoj se na okupu nađe 6 mladih umjetnika? Ovaj je jedini odmakao od godina prve mladosti. Zato ga i zovu Tatek. Nekad je bio idol nogometnih kibica, danas je još sposoban samo da sam bude kibic. Što je ovo? Ovaj glineni kip treba sačuvati izgled židovske pasmine za ona pokoljenja u kojima će se hrvatskoj djeci pričati. Tako vam je nekoć u Hrvatskoj živio nametnički rod koji se zvao Židovi. I ovaj umjetnik spada u gardu najmlađih. Ovakav rad i ovakvi radnici morali su privući pažnju novinara. Jednog dana su se našli na okupu i saletili pitanjima svoju odabranu žrtvu koja im je najispremnije tumačila značenje pojedinih slika. Žrtva tumači, novinari ispituju i bilježe, a uvijek spremni kameraman već se našao na licu mjesta i marljivo snima. Ova slika prikazuje raseljavanje Židova po hrvatskim krajevima. Kao štakori, razmiljeli su se po nekadašnjoj Bosni, Dalmaciji, Hrvatskoj, Slavoniji, uvlačili su se u srž hrvatskog naroda i podgrizali mu životnu snagu. U doba robovanja Srbima zauzeli su najvažnija mjesta u hrvatskom prirodu i ugnjetavali hrvatskog radnika. Posebnom pomnjom gledaju novinari slike koje prikazuju načine židovskog naseljavanja u pojedinim krajevima svijeta, osobito u Hrvatskoj. Ovaj niz slika prikazuje najmilije židovsko zanimanje kroz sva stoljeća, trgovinu robljem. U 10. stoljeću Židovi su trgovali hrvatskim djevojkama iz primorskih krajeva. Pod izgledom bijednih pokućaraca istraživali su prilike. Uz pomoć razbojnika krali djevojke i svojim brodovima otprevali ih na tržišta da se opet vrate u nova hrvatska sela po nove žrtve. Na početku novog vijeka pretvarali su uz pomoć alkohola afričke crnce u stoku s kojom se postupalo gore nego sa životinjama. Čitava trgovina crnim robljem bila je podijeljena među Židove i Engleze. Židovski pisci sami priznaju da je trgovina bijelim robljem 20. stoljeća skoro čitava u židovskim rukama. Od te pošasti patili su i hrvatski krajevi. Spremište je već puno gotovih slika koje novinari na brzinu pregledavaju.
izložbe Izvjestitelj za židovsko pitanje sa zadovoljstvom izjavljuje novinarima da treba samo još dovršiti plakat koji je u punom toku izradbe. Kad se ti plakati nalijepe, izložba je otvorena i suradnici će se moći odmarati uživajući u zadovoljstvu posjetitelja. To će im biti najveća nagrada za sav trud.